Evo mali propuh tu od Banskih dvora prema Gradskoj skupštini. Ako ste mislili da će tamo biti napeto, možda hoće u sljedećim danima, ali ovo je mjesto u kojem će biti izuzetno veselo. Nalazim se ispred Gradske skupštine Grada Zagreba, dolazi na prvo čitanje novi proračun za 2016. godinu, težak 6,85 milijardi kuna, no postoji jedan mali problem. Gradonačelnik nema većinu, morat će se jako dobro razgovarati, a ono što je nekako bilo najzanimljivije ovih dana, što se spominjalo vezano uz Gradsku skupštinu, su taksi dozvole koje bi navodno trebale biti još 2 godine na moratoriju, a uvođenje bijele boje među taksistima do 2020. Ili u stvari obratno. Niko mi nije mogao točno potvrditi, čak i neki visoki dužnosnici koji su ulazili ovdje u skupštinu, pa će danas biti sigurno zanimljivo kolegama iz informativnog koji će ovo ovdje pratiti. Ono što nismo mogli dobiti jest izjavu članova Radio Taksi Zagreba, jer je šef rekao da mu je to prerano u 7:10, da on još uvijek u krevetu. Pa eto, možda se razbudi i sazna nešto novo u vezi svojih kolega. Ono što je još danas na repertoaru je potpisivanje kolektivnog ugovora za kulturne djelatnike Grada Zagreba. Vjerujem da će biti zadovoljni, to ćemo saznati negdje za 11 sati. 95. godina Ekonomskog fakulteta u Zagrebu, a kad smo već kod rođendana, za kraj ovoga javljanja napominjem da 69. rođendan slavi Uriho. Trebali bi uskoro vidjeti što ono oni sve znaju raditi. Jedna zaštitna radionica koja poziva osobe s invaliditetom da pokažu što su sve u stanju napraviti i tako oplemenjuju svijet oko sebe. Od 15 sati počinje njihova velika proslava rođendana, bit će tu i koncerata, a u svemu bit će vrlo zanimljivo. I provjerio sam, kad smo kretali na posao, nije bio veliki red ispred Ljubljanske banke za povrat sredstava, pa onda danas koji imate štedne knjižnice, a da su vaše, s mirom možete provjeriti kad će vam vratiti vaš teško stečeni novac. Di si naše, naše sunce i sve naše. Dobro došli na drugo javljanje zagrebačke ekipe u dobrom društvu. Maja Ercek s jedne strane kao moj današnji psiholog, dobro jutro. Dobro jutro. I s druge strane čovjek koji je predsjednik HUHIV-a, nije nikakva teroristička skupina, nego jedna organizacija koja vam pomaže, Tomislav Beganović, dobro jutro. Dobro jutro. Ajmo sada iz prve ruke saznati gdje je taj checkpoint i o čemu se to radi tu kod vas. Dakle, checkpoint se nalazi u ulici Kneza Domagoja, znači 10 u Zagrebu, i ovo je izvan institucionalni centar za testiranje i savjetovanje na HIV i hepatitis C pod pokroviteljstvom Grada Zagreba i nadzorom klinike za infektivne bolesti u Zagrebu. Jesu li ljudi već navikli da ovdje mogu potražiti utočište i savjet? Svakako, mi, pošto radimo ponedjeljak, srijeda i petak od 16 do 19.30, dnevno imamo oko 15 do 20 ljudi koji dođu provjeriti svoj zdravstveni status. E, zašto je sad važno imati jednu ovakvu sredinu u koju dođete? Malo humanije trebalo bi biti, ili tako, psihologin Ercek? Pa mislim da brojke ovdje govore same za sebe. Kroz 2,5 godine koliko Checkpoint radi, prošlo nam je sada oko 4000 osoba, najviše mladih, i zapravo ono što znamo čuti iz njihovog iskustva, njima bude dosta stresno doći u neku instituciju, kad vide liječnike u kuti, vaditi krv, dosta ljudi se i toga boji, pa ovdje zapravo imamo brisoralne tekućine, što je svima puno prihvatljivije. Onda u jednom friendly okruženju, prijateljskom, mogu pitati što god ih zanima. Koliko je važno imati jedno mjesto na kojem nećeš biti etiketiran i koliko je u stvari opasno etiketirati bez da imamo točne rezultate? Pa izuzetno je važno da postoji jedno ovakvo mjesto. Ono što sada vidimo je neki pomak da mladi dolaze onako u društvu, pitaju, informiraju se, i mislim da se tu dosta napravilo, ali još puno toga ima za napraviti. Pa kad možete sve pitati ovako, psihologiju puno lakše. Tomislave, ono što je bitno za reći, imat ćete jedan štand na Cvjetnome, tako ćete se također prezentirati. Tako je, danas na Cvjetnom trgu, znači započinje naše obilježavanje Svjetskog dana AIDS-a, gdje će naravno građani Grada Zagreba moći dobiti direktnu informaciju vezano, znači što je HIV, što je AIDS, tu je velika fama oko toga, ljudi ne znaju razliku, znači o testiranju, načinima testiranjima u Hrvatskoj, o liječenju i o svim mogućim ostalim spolno prenosivim bolestima. S nama su i Hrvatski crveni križ, Hrvatski zavod za javno zdravstvo i naravno Kromsikovci, znači to je udruženje studenata medicine. Pa evo, ovim putem ja ću pozvati sve građane koji mogu i koji žele saznati informaciju iz prve ruke, neka slobodno dođu.
E sada, kad popričate sa psihologinjom, kad vas dočeka nasmješen lik na porti, molim te pokaži, jer ako nije problem, koji je zadužen za gostoprimstvo, kad predsjednik kaže ne brini se Frano, u sigurnim si rukama, e onda idete onu tamo prostoriju. Molim vas, popratite me. Zašto? Zato što ovdje stoji jedan doktor koji izgleda kao jedan opasan tip koji zna apsolutno sve o HIV-u i AIDS-u. Doktor Zovko, poštovanje. Poštovanje. Čuo sam da je najveći problem, kao što je Tomislav rekao, da ljudi još uvijek ne razlikuju 3 i 4 slova. Pa jel možemo onda ukratko reći, može li neko bolovati od HIV-a, a nemati SIDA-u? Vrlo kratko, HIV je virus humane imunodeficijencije koji uzrokuje bolest AIDS. Prema tome, osoba koja je zaražena sa virusom HIV-a, ona ga ima u sebi. U svakodnevnom govoru se govori da je ona HIV pozitivna osoba, ali to ne znači da ima bolest AIDS, zato jer da bi se ta bolest razvila, trebaju se razviti određeni medicinski uvjeti, prvenstveno količina virusa u tijelo oboljele osobe, a nakon toga i svi simptomi koji se kasnije javljaju i koji ukazuju da se radi o bolesti AIDS-u. Eto ga, čuli smo sada ono kako to pravi profesionalci rade, međutim, kako izgleda taj test, pokušat ćemo sada napraviti. Ja sam kao pravi novinar pripremio se i uspio kontaminirati, zato što sam i pio i jeo i sve što se ne smije. Dakle, mi koristimo testove na uzorak usne tekućine, oralne tekućine, vrlo su jednostavni, sastoje se od jedne ampulice sa reagensom i test rakice. Kako se test radi? Otvara se ampulica sa reagensom, od osobe se uzima bris se uzima sa sluznice, budite ljubazni, otvorite usta, ne treba mi jezik, zato jer uzimamo samo okolo sa sluznice. Taj tester se stavlja u reagens. Tu se ostavlja 20 minuta, s time da naravno svaki test se vodi pod šifrom, jer on iz originalnog pakiranja ima svoju šifru, da znamo o kojem testu se radi. I naravno piše se vrijeme kada je test stavljen, dakle 8 sati i 15 minuta. I vrijeme kada očekujemo rezultat. Za očitavanje testa treba vam 20 minuta, prema 8 i 15 i 20 minuta, dakle u 8 sati i 35 minuta biti će rezultat. Odlično, sva sreća, moje javljanje završava upravo sada, pa s vama neću podijeliti ove informacije, ali zadržat ću, kao što sam napomenuo, postoje neki uvjeti pod kojima test možemo obaviti bez greške. Možete te informacije dobiti ovdje u checkpointu, a kako je rekla moja snimateljica, izgleda kao test za trudnoću, samo malo manje zanimljivo. To je za Ferlina, to je u njegovom rangu. Hvala doktore, žao mi je što sam kontaminirao uzorak, ali drago mi je da se to može raditi na ovaj način. Eto, vidjeli ste, čuvajte se, pazite se i zaštitite se.